kažu da za 5 minuta možete napraviti promjenu u svijesti ljudi. Za 5 minuta se možete navići na boju kose i na neugodan miris. A mogu li promijeniti vaš stav? Misija počinje. Jesi li ikad držao pištolj u ruci? Nisam. Je li imaš nekog od svojih prijatelja koji jesu, odnosno koji čak imaju pištolj? Nemam. Bil prijavio takve sve i da ih znaš? Ne bi. Jesi li ikad držao oružje u ruci? Da. Zašto? Kad sam polagao certifikat za nošenje oružja. A zašto ti treba certifikat za nošenje oružja? Da bi radio na poslu na obezbeđenju. Jesi li ikad držao u ruci pištolj? Ne. Jesam li ja neobičnija s ovom plavom kosom nego neko koji ima pištolj? Definitivno, pa ja sam sa češirom neobičnija nego ti što imaju pištolj, pa svako ima pištolj. Evo pričamo iskreno, jel misliš da bi ja mogla doći do pištolja danas za sat vremena? Bi. Kako? Jel ti lično poznaješ, evo ne tražim da mi kažeš, jel poznaješ nekog ko bi meni mogao nabaviti pištolj? Poznajem nekoga ko bi mogao poznavati nekoga. A to tako ide. Da. Znači ja bi do pištolja mogla doći brže nego do vize danas. Bi, 100%. Kad bi poznavao nekoga ako drži nelegalno pištolj, da li bi ga prijavio? Ako bi prijetio, prijavio bi. Ako ne bi ni prijavio. Što će da se miješam? Ako prijeti nekom drugom? To nije moj problem. Zašto ti treba pištolj? Pa vjerovatno treba zato što je malo je postalo opasno u mjestu u kojem živimo. Vjerojatno zbog toga, ali ako nema potrebe za tim, vjerojatno ga ne bi ni nosio. Reci mi koliko ljudi trenutno može imati pištolj ispod majice, evo ovih oko nas? Pa znaš šta, uopće me zbog ovoga, u principu dosta ljudi, oni, razumiješ, bilderčića, fazon što nosi, one torbice, kod njih možeš u većini slučajeva naći. Muškarci sa torbicama obično imaju pištolj, to sam sad čula na ulici pa sam htjela da provjerim, jel to istina? Pa ja ne nosim pištolj. Jel ga imaš? Da, nemam pištolj. Evo ti nam pokaži da ima indeks. Ima indeks. Umjesto pištolja ima indeks, to je cool. Mogu li ti vidjeti malo ocjene? A nema veze. Opa, dobro. Evo, ima iz marketinga 8. Da. Ti mi reci kao marketinški stručnjak, je li cool imat pištolj danas? Pa za mene nije. Ali kakva omladna prolazi gradom, za njih je to moderno. Za mene nije. Za mene je znanje oružje. Ljude na Facebooku sam pitala ovo isto i prilično sam se iznenadila kad sam kao odgovor dobila to da mnogi kod kuće imaju pištolj i da nikad ne bi odali prijatelja, pa makar to eto bilo iz blefa. Neke od njih sam uspjela nagovoriti da o ovome progovore pred kamerom. Nikada ne bih izdala prijatelja koji posjeduje pištolj ili neko drugo vatreno oružje. To bi bila posljednja stvar u životu. Jesam. Imao sam pištolj. Pomisli, ako imam pištolj, trebam ga nositi. Ako ga nosim, vjerojatno ću ga nekad upotrijebiti. Sad mi kažu da sam papučar, djevojka mu uzela pod svoje, a pištolj više nije kod mene. Ne znam, mislim da ljudi ne shvataju stvar koliko je to ozbiljno, ali pitanje je samo ko je sljedeći. Mislim kao da je hladni rat, ja mislim da on ima pištolj, on misli da ja imam pištolj, šta je sljedeći, obojica imam pištolj. Ne upuštajte se u to, ljudi, previše je. Nakon ovog priloga ne morate uraditi baš ništa. A možda biste jednoj osobi mogli promijeniti svijest.